Dame i gospodo, dok se uvjeti života za hrvatske građane svakodnevno pogoršavaju, a Hrvatska završava na svim sivim i crnim listama međunarodnih organizacija zbog zaštite pranja novca, vladajuće strukture slijepo i uporno ustraju na svojoj štetnoj politici. Tako je jučer Plenkovićeva izvršna vlast uz asistenciju kompromitiranog i skandaloznog predsjednika Sabora Jandrokovića još jednom demonstrirala oholu bahatost ponižavajući hrvatske građane na način da obezvrjeđuju predstavničko tijelo, to jest Hrvatski sabor. Ministar financija nije nazočio izvješću o izvršenju proračuna, što je neviđeni skandal i rijetko zabilježeno u parlamentarizmu Europske unije. Na točkama o proračunu ministar jednostavno mora osobno nazočiti u parlamentu. To je pravilo i to je dio političke kulture. Nenazočnost ministra financija jest ponižavanje parlamenta, to jest građana koji ga plaćaju. Jandroković i potpredsjednik Željko Reiner pak s micalicama su omogućili raspravu u Saboru. Tako se jučer dogodilo da je niz zastupnika izgubilo pravo na govor jer su zastupnici iz vladajuće većine odustali od rasprave kako bi prijavljeni govornici bili odsutni i ne bi bili u dvorani prilikom prozivanja. Ovdje napominjem da primjerice u njemačkom Bundestagu parlamentarne službe podsjećaju zastupnike kad su na redu govoriti. Jer kao što je poznato, zastupnici i kad nisu u dvorani imaju i druge obveze vezane uz parlamentarni rad. Znači, obveza vodstva Sabora je osigurati demokratsku raspravu i skrbiti da se ona efikasno organizira. Plenković i Jandroković pak s micalicama onemogućuju parlamentarnu raspravu. Blokiranje Sabora ima jedan jedini cilj. Onemogućiti nadzor rada vlade. I to je potpuno jasno. Jer korumpirano Plenkovićevsko i Jandrokovićevske strukture imaju paničan strah od transparentnosti i naravno od vladavine prava. Više nikome razumnom nije dvojbeno da su vladajuće strukture cijeli državni aparat stavile u službu nekolicine moćnika koji su u sprezi s vlašću, koji pljačkaju hrvatske građane i besramno se bogate. Plenkovićeve strukture su Poreznu upravu, Državni inspektorat te Agenciju za zaštitu tržišnog natjecanja u potpunosti blokirale kako bi odabrane strukture mogle zlouporabama pljačkati hrvatske građane. To naši građani osjećaju svakodnevno pri obavljanju kupnje, od mliječnih proizvoda do higijenskih potrepština. Znanstveno je pak dokazano da osobe pod pritiskom i strahom donose nepromišljene odluke. Vladajuće strukture su u permanentnom strahu s obzirom na to da se svaki dan mogu razotkriti lopovluci u kojima sudjeluje vrh vladajućih struktura sa svojim pomagačima u pravosuđu i u medijima. Upravo jučerašnja odluka Državnog odvjetništva da se optuže naši nogometni genijalci Dejan Lovren i Luka Modrić jedan je od najskandaloznijih događaja novije hrvatske povijesti. Luka Modrić je najvrijedniji veleposlanik Hrvatske u svijetu kojemu se svijet divi, a DORH želi taj simbol hrvatske sreće i ponosa, nogometnu reprezentaciju, baciti u blato. Postavlja se pitanje, tko je taj DORH? Tko je taj DORH? I koje su njegove metode rada? Sljedeći primjeri jesu osobna iskaznica DORH-a. Na suđenju Ivi Sanaderu, niz svjedoka i optuženika su nekoliko puta mijenjali iskaze koje su dali pod prisegom. Od tih ljudi nitko nije optužen. Ratko Maček je jedan od tih primjera koji je mijenjao iskaze dane pod prisegom. Stoga postavljam pitanje, zašto Maček nije optužen za davanje lažnog iskaza? Maček ne samo da nije optužen, već je pravomoćno oslobođen svih drugih optužbi. Drugi slučaj jest sudac Ustavnog suda Davorin Mlakar, koji se u Hypo banci u Klagenfurtu lažno predstavljao kad je primao proviziju. Gospodin Mlakar, naravno, nije optužen od DORH-a, već su ga HDZ i SDP izabrali u Ustavni sud. Isto tako ću podsjetiti da je skandalozni Mladen Bajić, čiji duh još uvijek vlada DORH-om, kao tužitelj u Splitu u slučaju Lora, zatočene vojne srbijanske zarobljenike okarakterizirao kao teroriste. Da bi taj isti Bajić kasnije kao glavni državni odvjetnik te teroriste proglasio žrtvama. Na ova pitanja netko mora dati jasne i argumentirane odgovore te biti priveden pravdi zbog njih. Ovdje želim jasno naglasiti što DORH svojim protuzakonitim radom čini Hrvatskoj državi i njezinim građanima. DORH štiti korupciju i tu nema nikakovih sumnji. To je dokazano na slučaju Žalac.
DORH skriva korupciju vezanu uz privatizaciju Croatia osiguranja, te hrvatskim građanima oteto 720 milijuna eura. U DORH-u su puni ormari korupcionaških predmeta, znači DORH protivno zakonu ne progoni kriminal, već ga skriva. DORH ne procesuira srbijanske ratne zločine, i to po nalogu Plenkovića i Pupovca. Jer činjenica jest da je 15.000 hrvatskih građana bilo u srbijanskim koncentracijskim logorima, a da DORH nakon 30 godina nije optužio ni jednog čuvara tih logora. Ova činjenica jednostavno dokazuje da se ti zločini štite, jer nemoguće biti toliko nesposoban. DORH štiti Milorada Pupovca, koji je sudjelovao na skupu Banja Luci na kojemu je zajedno s osuđenim ratnim zločincima negirao genocid u Srebrenici. Taj skup je osudila Europska komisija, a taj Pupovčev čin jest kazneno djelo po hrvatskim zakonima. Postavljam pitanje, je li za Pupovca ne vrijede hrvatski zakoni? I zašto on nije procesuiran? U nijednom predmetu, u nijednom velikom korupcionaškom procesu DORH nije nikoga optužio za lažno svjedočenje. A napominjem da su se u svim tim procesima izjave svjedoka ili optuženika pod prisegom često mijenjale, bez da je DORH išta poduzeo. Dakle, jedini optuženi za lažni iskaz u Hrvatskoj jesu Lovren i Modrić. DORH-ova optužnica, po mojim spoznajama, jest usklađena s Andrejom Plenkovićem i Vladimirom Šeksom. Nema dvojbe da je glavna državna odvjetnica, Zlata Hrvoj Šipek, ovu sramotnu optužnicu usuglasila s Plenkovićem, od kojega na tjednoj bazi dobiva upute. Nema dakle nikakve sumnje da je optuživanje za krivokletstvo Lovrena i Modrića protuhrvatsko djelovanje. Jer taj DORH štiti kriminal, štiti srbijanske ratne zločine, a ono najvrijednije u Hrvatskoj, a to je hrvatska nogometna reprezentacija, želi oblatiti i oklevetati. DORH je prije nekoliko tjedana u slučaju skidanja hrvatske zastave kod Knina izjavio kako nisu imali zakonsku podlogu za tražiti istražni zatvor. Znači da DORH isključuje mogućnost ponavljanja djela od strane osobe koja je to već jedanput učinila. Dakle, ovaj slučaj dokazuje metode djelovanja DORH-a. On se zove otvoreni rad protiv interesa Hrvatske i njezinih građana, te otvoreno kršenje zakona. Ako netko štiti i potiče kršenje zakona u jednoj državi, kao što to DORH radi u Hrvatskoj, na način da otvoreno štiti korupciju, onda to jest otvoren rad protiv države i protiv njezinih građana. Dame i gospodo, Luka Modrić i Dejan Lovren su kao djeca preživjeli i proživjeli teror protueuropskih i protuhrvatskih skupina, a svojom upornošću i svojim karakterom proslavili su Hrvatsku u cijelome svijetu. Sada Plenkovićev DORH želi Modrića i Lovrena diskreditirati. DORH je mjerna jedinica kršenja zakona. I optužnicama protiv Lovrena i Modrića je prešao granicu svojih zlouporaba. Pozivam dakle sve demokratske, misleće ljude u Hrvatskoj da se suprotstave pogubljenim, korumpiranim hordama, koje ne samo da Hrvatsku sustavno pokradaju, već je očigledno mrze, te žele uništiti i oblatiti sve što vrijedi, sve što nas čini ponosnima i časnima pred cijelim svijetom. A Plenkovićevi HDZ i SDP, te njihov DORH, razarajući pravni poredak, primjenjujući selektivnu pravdu, raselili su pola milijuna hrvatskih građana. Rezultat njihove politike jest da je u zadnjih 10 godina u Hrvatskoj rođeno 19% manje djece. Ovo su činjenice. Sve drugo je demagogija. Vodstvo DORH-a mora biti trenutačno smijenjeno, a svi oni koji podupiru ovakav DORH, podupiru razgradnju Hrvatske. Hvala vam lijepa. Ako imate pitanja, izvolite. Mene pitate koji je motiv Plenkovića da podigne optužnicu protiv... Da podrži. Koji je njegov motiv da štiti korupciju u aferi vjetroparka Krš-Pađene? Koji je njegov motiv da ne procesuira jednog Milorada Pupovca koji negira javno zločin u Srebrenici, što je kazneno djelo u Hrvatskoj? Koji je njegov motiv da ga štiti u slučaju Tesla banke? Koji je njegov motiv da štiti kriminal u Croatia osiguranju gdje je hrvatska država i hrvatski građani oštećeni za 720 milijuna eura po konzervativnom izračunu? Znate vi koliko je to milijardi kuna? Koji je njegov motiv?
Pitajte njega. On možda radi za svoju državu, ali ja ne znam koja je to država. Hrvatska nije.